Dok se posljednjih dana svi radujemo o povećanju plata, ali i kukamo zbog poskupljenja, iz UNICEF-a stižu frapantni podaci da čak trećina djece živi u siromaštvu. To, kažu naši sagovornici, znači da nešto ne radimo dobro. Šta je neophodno uraditi da se situacija promijeni, te koliko nam je zaista stalo do najmlađih, gledamo u prilogu Željke Mirković. Svako treće dijete u Crnoj Gori živi u siromaštvu i to je znak da neke stvari treba mijenjati. A šta nam to govori o društvu u kojem djeca odrastaju? Vjerovatno bi odgovor bio trudimo se, radimo i svi se zalažemo da radimo u najboljem interesu djece. Međutim, ono što je rezultat i ovih podataka o kojim danas pričamo, onda o bezbjednosti djece kojima smo pričali prethodnih dana, govore da rezultata baš i nema. Siromaštvo dječije stavlja djecu u neku jako nezavidnu poziciju. Djece su mnogo ranjivija nego odrasli iz razloga što djeca ne mogu samom činjenicom da su djeca doprinijeti da se mijenja situacija u kojoj su se našli ne svojom odlukom niti krivicom. Dječji dodatak u mnogome može da pomogne da se siromaštvo smanji, a njegovi benefiti bili bi vidljivi ukoliko bi obuhvatio svu djecu. Analize pokazuju da isplata dječjeg dodatka svoj djeci, znači djeci od 0 do 18 godina, nešto što je usvojeno, ali još uvijek nije implementirano, može po prvi put da spusti siromaštvo djece ispod 30% otkako se ono mjeri od 2013. godine. Materijalna davanja, besplatni udžbenici, dječji dodatak samo su preduslov za krupne korake na tom putu. Jako je važno da znamo da samo siromaštvo kao fenomen ugrožava u konkretnom slučaju djecu u obrazovnom, u zdravstvenom, u socijalnom i u širokom aspektu. Tako da negdje kombinacija materijalnih davanja koje dajemo sa određenim servisima i uslugama koje su potrebne jeste u stvari ključ rada na smanjivanju siromaštva u Crnoj Gori. Međutim, potrebno je učiniti još da bi se riješio problem dječjeg siromaštva, jer je taj problem više od samo financijskog problema. Smanjenje siromaštva dalo bi šansu djeci da izbjegnu rizike kojima su izloženi. Kada su siromašna, u većem su riziku da budu i zlostavljana, da budu zloupotrijebljena i da budu eksploatisana. Zato, kako je rekao Dragan Radulović, daj odrasli svijete, budi jednom dijete.